Poštovani gledatelji, dobro na večer, dobrodošli u Rijeku zdravlja. Nažalost, epidemiološka situacija se pogoršava, ponovno se razbuktava epidemija koronavirusom, brojke skaču. Kako smo jutros doznali, jučer je u Županiji ponovno čak 300 slučajeva, u Hrvatskoj gotovo 1500 novih. Što to znači? Je li ovo treći val? Što nas čeka? To su pitanja koje ćemo pokušati danas naći odgovore u našoj emisiji. Ja srdečan pozdrav i zahvalnu dolasku želim mojim gostima. Profesor dr. Alen Ružić, ravnatelj kliničkog bolničkog centra Rijeka. Dobar večer. Dobar večer. Pozdrav gledateljima, gledateljicama i hvala na pozivu. I profesor dr. Znanosti Vladimir Mićović, ravnatelj Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije. Dobrodošli. Hvala vam lijepo. Pozdrav svim gledateljima vaše televizije. Hvala vam što ste bez obzira evo, na količinu i odgovornost posla koji radite došli u naš studio i našli vremena, ali mislim da je situacija aktualna, a vi ste aktualni gosti. Pa možda profesor Mićović na početku, što se ovo događa? Ne događa se ništa dobroga. Nadamo se da se neće ponoviti scenarij studenoga kojega eto, svi pamtimo kao nešto jako loše. Ali ove brojke koje ste upravo rekli danas, kao da smo ovu emisiju nekako označili tom brojkom od 300 novo oboljelih koja nam je obilježila sad ovih zadnjih desetak dana jednog lošeg trenda koji se već nekoliko desetak dana provlači. Naravno da je to nešto što nas zabrinjava i ovo što ste rekli, da li je to mogući početak tog trećeg vala koji je evidentno prisutan u mnogim europskim zemljama, u nekima zaista već uzima velikog maha. Ja se još uvijek iskreno nadam da to je svojevrsni treći val, ali da ćemo ga ipak obuzdati ukoliko taj sustav u Republici Hrvatskoj i preventivni, i javnozdravstveni, naravno i ovaj izvanbolnički i bolnički, bude dobro sinhroniziran i ako se budemo uspjeli oduprijeti toj pošasti, koja je sada uzela maha na jedan novi način, više napada mlade, radnu populaciju, brže se širi, mutant je taj koji pomalo uzima očito ovaj primat, jer je stari negdje već možda u defanzivi. To su sve neki novi momenti koji su nas eto na neki način sada i donekle iznenadili. Ali evo, nadamo se možda nekim boljim brojkama i naravno smirenju situacije, jer ovakav porast zaraženih, on u konačnici rezultira i većim brojem hospitaliziranih osoba i težim formama bolesti. Prema tome nadamo se evo iskreno da ćemo uspjeti u ovim nekoliko sljedećih tjedana koji su ključni ipak zauzdati taj val. Uh-huh. Testiranja se obavljaju kod vas u Nastavnom zavodu, pa onda vi nekako najbolji način vidite kolika je brojka ljudi. Kako je bilo danas? Što vam se čini? Hoće li sutra brojke biti visoke? Da, mi u stvari testiramo jako veliki broj ljudi. I danas je testirano jako puno. U jučerašnjem danu preko 1000. Nemojmo zaboraviti da smo tu najaktivniji mi u tom izvanbolničkom dijelu, u suradnji sa obiteljskim liječnicima, ali i epidemiolozima koji na terenu također testiraju ljude koji su bili u kontaktu i tu moramo biti proaktivni. Samo testiranje i samo pronalaženje zaraženog nije loša stvar ukoliko se presjecaju ti lanci transmisije dovoljno rano, ukoliko se sprječava masovnost u toj transmisiji. Ono što ste me pitali, i danas je bio dosta visok broj, međutim ipak se nekako nadamo da možda eto neće biti opet ovaj koji je na neki način nas zaista iznenadio i danas smo eto zbog toga i sazvali jednu izvanrednu sjednicu stožera civilne zaštite Primorsko-goranske županije, odnosno u Primorsko-goranskoj županiji, jer to je zaista nešto što nas je na neki način i iznenadilo. To je negdje već sada porast otprilike 40% u odnosu na početak ovoga, ako možemo već to nazvati, trećeg vala u Primorsko-goranskoj županiji. Kako je situacija u KBC-u, profesore? Pa evo, mi u KBC-u redovito održavamo naše krizne stožere, pokušavamo imati što bolju organizaciju u smislu da budemo spremni apsolutno u svakom trenutku svaku osobu koja ima potrebu za kisikom, za prijemom u bolnicu ili u težim slučajevima za respiratorom da ona bude zbrinuta. Na taj način smo evo i otvorili još jedan veliki odjel, zapravo dva odjela. Jedan je novi COVID odjel, drugi je respiratorni centar 2. Tako da sada imamo ukupno dva respiratorna centra i tri COVID odjela. Od toga su dva COVID odjela u Rijeci, jedan na Sušaku. Ja moram reći da zapravo kad je kretao drugi val na jesen, da je bila situacija što se infrastrukture tiče i spremnosti
vrlo zabrinjavajuća. Sad smo u međuvremenu učinili odista krupne pomake, osigurali preko 250 postelja sa priključkom kisika po cijeloj bolnici. Unaprijedili smo sustav dijagnostike, KBC nije imao uopće mogućnost, a sada smo osim ovih brzih antigenskih testova koji su vrlo ograničeni jer ako su negativni zapravo ne znače puno, uveli smo klasičan PCR i veliki uspjeh na neki način taj PCR po jednoj ubrzanoj inovativnoj metodi koju su naši znanstvenici sa fakulteta iz KBC-a razvili i koji zapravo unutar 3 do 6 sati, ovisno kako se upadne u ciklus, daje rezultate. To nam štiti sustav od prodora infekcije. Opreme imamo dovoljno, za sad nema zastoja niti u lijekovima. Ja iskreno moram reći da ne bih rekao da brinem, ali da je veliki teret na zdravstvenim djelatnicima i da to sve skupa već jako dugo traje. Ljudi rade u smjenama, u prekovremenima i liječnici, i sestre, pa i svo pomoćno osoblje koje je nužno za takav sustav. I evo, ja se moram zahvaliti zapravo i to stvarno nije kurtuozna zahvala, nego nailazimo na veliku podršku u svim segmentima od strane naših ljudi i onda tu još su treći dionici, a to su naši pacijenti koji također pokazuju razumijevanje jer smo jedina bolnica koja pokriva sve bolesti, sva hitna stanja, pa i nehitna. Svaka bolest zapravo treba biti liječena i u tome pokušavamo balansirati odista na najbolji način. I na tome se ja svojim suradnicima zahvaljujem, kažem svih preko 3000 zaposlenih u KBC-u, odista daje sve od sebe. Sada ste opet regrutirali dio liječnika i pomoćnog medicinskih sestara i pomoćnog osoblja za COVID centre? Pa da, mi smo zapravo uvijek, ajmo reći, jedan korak naprijed, odnosno pratimo jako razvoj epidemiološke situacije i svaki trend porasta nam je nekakav signal da po tipu pravog kriznog menadžmenta uvijek imamo rezervu. U pripremi za ove brojke koje jesu se povećale, mi smo nekako slutili, tako da smo napravili jednu skupinu ljudi, to je 10% sa svih klinika koji imaju adekvatna znanja i kompetencije i oni nam predstavljaju trenutno tim iz kojeg se pokrivaju potrebe što se tiče liječnika i sestara u ovim COVID odjelima. Moram reći da smo tokom jeseni napravili jedan veliki kadrovski iskorak u tome što smo najbolji, moram pohvaliti kolege u Hrvatskoj, u provedbi evropskog projekta izobrazbe neintenzivista, dakle onih liječnika koji inače se ne bave intenzivnom medicinom. To je bio vrlo ozbiljan tečaj, preko 200 liječnika raznih specijalnosti ga je završilo, tako da na neki način smo osnaženi i znanjem i kompetencijama da možemo svakom bolesniku pružiti najbolju pomoć u bilo kojem trenutku, jer anesteziologa koji su recimo za intenzivnu najstručniji je zapravo ograničen broj. I upravo tu se vidi jedan manjak u operacionim dvoranama i nažalost jedan mali dio, nikako više od, mislili smo 25 po sadašnjim procjenama, nikako više od 20% hladnih operacija se neće odgađati. Sve drugo ide normalnim ritmom, pokušavamo izbjeći gužve, provoditi na najbolji način mjere prevencije. I pozivamo zapravo, evo ja koristim i sada priliku, pozvati naše građane. COVID je tu, ali mi sve drugo moramo liječiti. Na raspolaganju smo i uz zaštitnu opremu, uz maske, da iskoriste svoje zakazane termine ili ukoliko su spriječeni da se jave, pa ćemo onda te termine dati u najkraćem roku. Ima nekoliko stvari koje nas je danas profesor Mičević, koje su nove, najnovije, a to je, došle su iz stožera. Broj jedan je da škola prelazi na online sustav nastave, odnosno predmetni dio, učenici od 5. do 8. razreda i srednjoškolci. To je najveća novost. Ostalo su više manje, da tako kažem, upozorenja građanima da se sami pridržavaju mjera i paze na sebe? Nužno je to. Rekli smo, evo, zaraza se širi, dakle, transmisija je na jednom zaista višem nivou.
broj novooboljelih je velik. Dakle, mora se ipak nešto učiniti u smislu provođenja postojećih mjera i na tome smo u onoj prvoj točki inzistirali. Dakle, nadzor nad svim onim mjerama koje smo već sada propisali, on će biti intenziviran u tom dijelu. Dakle, to je, pored ovoga što ste rekli, vezano za škole. Jednostavno, to je situacija koja nam je bila jedna od na raspolaganju koju smo mogli napraviti iz čistog razloga što ipak školska djeca dolazeći u školu iz obitelji, zaraženi, ipak stvaraju jednu određenu drugačiju situaciju unutar školskih razreda. Tu smo primijetili također da ima odgovarajućih problema. Ima odgovarajućih problema i u dolasku u nastavu, javnim prometom, pogotovo ova starija djeca koja putuju iz prigrada u centar grada. Puno se toga života događa u tom našem centru i puno tih novo zaraženih se u stvari regrutira unutar centra grada Rijeke i ovoga prigrada, ovoga prstena, tu se odvija gro tog života. I ono što ste me pitali, na tom nadzoru primjene postojećih mjera će se inzistirati i tu će se pored civilne zaštite, pored naravno komunalnih redara i policije, uključiti i ostali segmenti društva, primjerice u jedinicama lokalne samouprave, također sve raspoložive snage koje su tu prisutne. Ići će se na to da se te mjere strožije nadziru i kontroliraju, ne u smislu nekakve penalizacije, nego upozorenja ljudima da je situacija ozbiljna i da se jednostavno ono što je propisano mora poštivati. Primjerice, ako ćemo sad govoriti o ugostiteljstvu, potpuno je jasno na koji način se to ugostiteljstvo sada na otvorenim prostorima mora organizirati, koliki mora biti razmak između stolova, koliko ljudi mogu doći u određeni objekat. To se mora negdje napisati, označiti. Dakle, upozorit će se ukoliko postoje određene nepravilnosti i inzistirat će se na strogom provođenju. A ukoliko baš neko u nekom segmentu bude odstupao, tu ćemo onda morati inzistirati na određenoj penalizaciji, što je naravno krajnji ovaj metodi, na tome se ne inzistira. Ja bih ipak rekao da u velikoj većini slučajeva mi vidimo jedno dobro ponašanje, međutim, rekli smo mladi, razuzdanost mladih, već od 15. veljače smo primijetili nakon onih naših tradicionalnih okupljanja jedno opuštanje i tako dalje. Oni unose jedan novi život, jednu novu energiju. Tu smo morali sada evo malo zauzdati te stvari i nadamo se evo da sa ovakvim jednom strožijim primjenom postojećih mjera ćemo ići u stišavanje zaraze. Ja bih se samo nadopunio na ovo što je rekao profesor, koliko je važna upravo ta suradnja između tog preventivnog i kurativnog dijela, koliko je naša bolnička sredina jedna sigurna sredina i u ovoj situaciji sada ovakvog širenja COVID-19 bolesti, upravo radi tako dobre organizacije na samom prijemu, prevencije, kontrole na ulazu, prevencije, PCR dijagnostike kod svakog bolesnika koji ili čovjeka koji dolazi u prijemnu ambulantu. Dakle, ta jedna značajno sigurna sredina, procijepljenost, visoka procijepljenost, motiviranost zdravstvenih djelatnika unutar kliničke bolničkog centra za procijepljenost, nama daje jednu sigurnost da nam taj vitalni dio funkcionira kako treba. Dakle, to je za pohvaliti, to je nešto što nam daje vjetar u leđa i onaj drugi segment, ne govorimo o starijim našim sugrađanima u stacionarnim ustanovama koji su također procijepljeni sa dvije doze i što nam također daje jednu snagu u ovom trenutku da se uhvatimo u koštac sa ovim segmentima epidemije. Toga, nadam se, ipak početak trećeg vala koji neće do kraja se ispoljiti u ovoj našoj sredini. Mm-hmm. Dakle, ne možete mi u ovom trenutku nešto ekskluzivno reći, ali bilo razgovora o povratku na stare mjere zatvaranje terasa? U ovom trenutku o tome ne razmišljamo. Ja sam također, evo, primjerice dao određene argumente u brojkama u kojem smo praćenje situacije pratili već negdje od početka veljače kad smo mi nikad nismo imali potpuno smirenu situaciju. Mi smo imali jedno smirenje početkom veljače. Da, 50-ak dnevno, ali tako je? Pa da, možda kad smo došli nešto ispod 50, mi smo bili vrlo zadovoljni, međutim nikad nismo došli u jedno smirenje, to moramo znati. Mi smo krenuli u to određeno opuštanje ili popuštanje. Ja bih rekao, opuštanje građana je bilo malo presnažno. Ipak smo mi Primorska županija, ljepše vrijeme koje je opet varljivo, okupilo je ljude, došlo je do tog okupljanja neformalnih igraonica, rođendana i nekih drugih stvari koji su doveli do tih brojki. I dakle, samo otvaranje terasa nije razlog pokretanja ove grudve snijega koja se počela već događati od negdje sredine veljače. Ovo ćemo sad tek vidjeti možda u ovim sljedećim tjednima da li će još doprinijeti nečemu lošemu ili ćemo možda ovakvim primjenama
do kraja ovih određenih mjera nadzora uspjeti zauzdati eventualne segmente ponašanja koje bi bila vezana za ta druženja na otvorenom izvan ovih mjera koja bi mogla eventualno doprinijeti ovom lošem stanju. Ja se nadam da to nije slučaj i čak sam mišljenja da otvaranje terasa nije bio razlog pokretanja ovog neugodnog trećeg vala, nego naravno ovi drugi segmenti koje sam rekao i taj mutant, evropski, taj soj, znači, britanski soj, koji je vrlo, vrlo zarazan. Inkubacijsko vrijeme je kraće. U kratkom vremenu se zaražava veći broj ljudi. Mi imamo fulminantno širenje unutar obitelji. Član obitelji koji se eventualno zarazi zadnji, koji još uvijek odlazi u neku drugu sredinu, vrlo brzo se prenosi taj virus. Mi smo to sve opisali. Jako puno žarišta u radnim organizacijama, rekao sam u krajnjoj liniji ponešto već i u školama. To je nešto što nas je zaista zabrinulo, premda ovako visok rast evo ovog zadnjeg dana nismo očekivali. Uh-huh. Naime, recimo i to, iako ne volimo spominjati, ali gradska knjižnica, zatvor, carina, sud, je li tako? Mi ne govorimo o tim javnim ustanovama. Ja bih vam ih mogao sad nabrojati 10. Nije cilj stigmatizacija niti pojedinca, niti ustanove. Međutim, moram reći da na neki način mogu i odati priznanje ljudima koji, ako dolaze u takvu situaciju, oni se odmah javljaju svom obiteljskom liječniku, poduzimaju te mjere, odlazimo na testiranje, određujemo kontakte, testiramo te kontakte, nastojimo što prije utvrditi činjenicu, pokrenuti proces samoizolacije, da što prije ti ljudi se vrate nazad svojim radnim zadacima, ali naravno da spriječimo te kanale. Tako da, u biti, koliko god je to nama teško govoriti o takvim žarištima unutar nekih institucija, ali opet možemo nešto reći pozitivno o tome da mi na takve slučajeve gledamo i pozitivno s one strane kad se oni otkriju dovoljno rano i kad se spriječi taj širenje zaraze vrlo, vrlo brzo. Loše je ukoliko se to jednostavno prikriva i ukoliko se nakon nekog određenog vremena tek kasnije saznaje o tom jednom proširenoj situaciji ili proširenoj epidemiji u nekoj sredini. Ma samo jedan, još kratko mi samo recite. Ukoliko sada netko od naših gledatelja poželi otići na kavu s nekim vani na terasi, bez obzira što sjede na otvorenom prostoru ili potrebno imati masku, držati razmak, tu mi dajte. I kakva je situacija u zatvorenom prostoru, na primjer, ukoliko se radi o nekom uredu gdje sjedi više ljudi, dakle, držanje maske, jesu li oni kontakti u tom trenutku? Znači, oni ukoliko drže masku, ukoliko prozračuju taj prostor u kojem se nalaze, ukoliko su udaljeni metar i pol i tako dalje, oni se neće proglasiti u epidemiološkom nadzoru kontaktima. Primjerice, najvjerojatnije se radilo o tome da jedan od tih ljudi koji je došao, on je se negdje zarazio izvan te sredine. Prema tome, primjerice, ti ljudi, ukoliko su se pridržavali unutar toj određenoj sredini. Znači, provjetravanje i razmak i maska. I broj kvadrata u kojem ti ljudi borave. Primjerice, ne može to biti jedna mala prostorija u kojoj sjedi neprimjereni broj ljudi. Zna se da treba minimum 4 kvadrata po osobi biti tog životnog radnog prostora koji mora stojati na raspolaganju. Sve to epidemiolog uzima u obzir kad određuje ljude koje će staviti u samoizolaciju i proglasiti takav jedan kontakt rizično. A vani? Vanjski prostor je jednako tako, znači propisana je udaljenost od stolova, propisana je udaljenost između ljudi koji sjede za tim stolom. Naše nošenje maski u vanjskom prostoru je također potrebno i propisano. Ukoliko se ne može osigurati, dakle gužva je, ne može se osigurati taj određeni razmak, ulaz u nekakav objekt u kojem se ispred njega nalazi neki veći broj ljudi, u tom trenutku čovjek mora imati masku kad prilazi stolu, kad osigurava potrebu distancu, kad onda on može, onda skida masku, konzumira piće i tako dalje. Dakle, postoje točno propisani segmenti koji se moraju poštivati. Ono što sam vidio, uglavnom, barem u onom tijeku dana, kad je to možda nama više vidljivije, se to radi vrlo kvalitetno i vrlo dobro i vrlo civilizirano. Ne znam što se događa u nekim noćnim satima. Uh-huh. Imamo telefonski poziv. Halo, dobro večer. Evo, ima. Halo, ja vas, oprostite, ništa ne čujem. Halo. Dobro večer, izvolite. Halo. Halo. Mi vas čujemo odlično. Molim vas, slušajte nas na slušalicu. Halo. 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 Me čujete? Halo, ja rečujem vas. Halo. Halo. Mi vas čujemo, slobodno recite što ste htjeli pitati. Evo, ja ću vas pitati samo malo.
Dijete mi je dobilo u školi i ima pozitivnu koronu. I sad imam ja, da li moram ja ići, imam čerka, da li moram ja ići na testiranje. Može malo jedan odgovor. Može, hvala vam na pozivu. Dobro, vrlo kratko ću reći. Dakle, dijete je upućeno na testiranje najvjerojatnije ili od obiteljskog liječnika ili od epidemiologa. Već samim time je utvrđeno da li je postojao kontakt i da li će članovi obitelji u kojem vremenu, u kojem inkubacijskom periodu također pristupiti testiranju ili su oni sami kao kontakti stavljeni u samoizolaciju i na tome se onda završava ta situacija. Dakle, vjerujem da bi bilo sada najpotrebnije da se u direktnom kontaktu sa obiteljskim liječnikom ili epidemiologom, ukoliko je on bio taj koji ih je nazvao i koji je to dijete testirao, da se nakon određenog vremena ponovno kontaktira i vidi da li je potrebno testiranje ostalih članova obitelji ili će se ta samoizolacija dovesti do kraja unutar tih 10 dana ukoliko se ne otkriju simptomi, ukoliko nema simptoma nije potrebno ni testiranje. Uh-huh. Profesor Ružić, ono što nas iznenađuje evo ovoga puta je da se na ovim COVID odjelima nalaze osobe, dakle, kako smo čuli, srednje životne dobi, ajmo to tako reći, 75-80. Godište. Kako su oni, u kakvom su oni stanju, kako oni podnose, dakle, COVID i zbog čega su oni hospitalizirani, kako se manifestira, dakle, zaraza, u koju bolest se, da tako kažemo, pretvara? Pa evo, ja što se same tiče kliničke slike, iako smo o tome možda i govorili, ali nije na odmet spomenuti da se negdje respiratorne smetnje, znači problemi s disanjem, tipično javljaju ne na samom početku, najčešće 9. dana, 10. dana i to nam svjedoči praksa. Kolega je moj profesor Protičev, naše anestezije, za jedan medij komentirao nedavno da imamo zapravo zbog veće procijepljenosti starih osoba, sada relativno veći broj mlađih. Naravno da ne možemo procijeniti, premali uzorak da bismo govorili o utjecaju mutacije novog soja, iako je on definitivno, kao što je profesor Mičević rekao, ovdje prisutan i dominantan. Međutim, moram reći da također ovu informaciju koju je profesor Mičević rekao, kad se sjetimo onog prethodnog vala i kad bismo imali zarazu u nekom od recimo domova umirovljenika gdje na jednom mjestu imate 100, 200 ili više starih osoba, za nas u bolnici je to bio alarm i mi smo to rješavali sa iznimnom pažnjom na terenu. U svemu ovome su specijalisti, kolege iz obiteljske, ogroman doprinos dali i ovog trenutka toga više nema, jer je upravo ta najstarija populacija procijepljena i na neki način je njih manje, pa tu dolazi do izražaja ovi mlađi bolesnici. Kažem, to je povezano sa ovim što se odradilo u cijepljenju. Imamo dosta bolesnika i sa srednjem i sa težom kliničkom slikom mlađe dobi. Individualne su kliničke okolnosti. Neko je, iako mlađi, ima već neke pridružene bolesti. Ima i osoba koje su potpuno zdrave. Evo, na sreću, 2 dana, usprkos porastu broja, nismo imali smrti, odnosno neželjenih ishoda. I kad gledamo, inače, ishode liječenja, nekako to je standard procjene kvalitete zdravstvenog sustava, ja moram reći da ozbiljne statističke analize koje se provode kod nas u bolnici, pa su dijelom i objavljene u stručnoj i znanstvenoj literaturi, kažu da zapravo posao koji obavljamo je na razini vrhunskih evropskih klinika, vodećih klinika u zapadnom dijelu Europe i tu smo posebno ponosni zapravo koliko god ima, nažalost, osoba koja ne prežive teške oblike u kojima dolazi do teških promjena, možda slikovito bi mogli reći na neki način razaranja tkiva pluća, gdje sva terapija intenzivna koja se primijeni ne uspijeva.
To je na sreću mali broj, ali svakome od nas kad izgubi blisku osobu, onda je ta osoba pojedinac i naravno da nas preplave emocije. Tako da dajemo od sebe sve što možemo da bi takvih slučajeva bilo što manje. A kažem, evo, te statistike pokazuju da je struka u KBC-u Rijeka odista u tome uspješna i da je smrtnost na razini najnižoj vrlo slična kao u vodećim sveučilišnim bolnicama, recimo Maastrichta ili Berlina. Mm-hmm. Imate vi i podatak? Tako je, to pokazuju i brojke. Mm-hmm. Ovo što je rekao profesor, zaista su to vrhunski stručnjaci. Dakle, naša klinička bolnica je bolnica koja samo može služiti za primjer takvim sredinama i onim razvijenim sa većim gospodarskim pokazateljima, dakle, razvijenim evropskim zemljama. Smrtnost u Primorsko-goranskoj županiji, kad se gleda kroz oba pokazatelja, udio smrtnost, dakle, udio smrtnih slučajeva unutar broja zaraženih je upola manja nego što je to na razini Republike Hrvatske, pa i ovih razvijenih evropskih zemalja. Isto tako gledajući, znači, koliko je broj umrlih osoba na primjerice 100.000, to je u Primorsko-goranskoj županiji negdje oko 70, u Republici Hrvatskoj 140. Tako, dakle, dvostruko je niža smrtnost u dosadašnjem tijeku ove pošasti, ove epidemije, zahvaljujući prije svega, ja bih rekao, cijelom dijelu sustava, ali isto tako i ljudima unutar kliničkog bolničkog centra koji se nose sa ovim najtežim oblicima bolesti i najtežim kliničkim stanjem. Mm-hmm. Poštovani gledatelji, evo, signalizirali u moji zreži da imamo telefonske pozive. Naravno, možete nas nazvati. Kao što ste vidjeli, imamo novi broj telefona. Dakle, fiksnu liniju, nemamo više govorni aparat. 321-430 naš broj telefona. Ukoliko imate pitanje, slobodno nazovite. Profesor, ja ću vas tu pitati, naravno, ono što nas je danas svih zaprepastilo, nažalost, to se nije dogodilo u Rijeci, ali je činjenica da je umrla 12-godišnja djevojčica sa, nije specificirano, ali sa nekom kardiološkom bolesti. To je drugo dijete u Hrvatskoj koje je umrlo. Jesmo li spremni za takve slučajeve, Kantridam? Pa evo, danas smo imali krizni stožer i upravo su bili predstavnici sa lokaliteta Kantrida. Moram reći da je u Rijeci bilo do sada nekoliko slučajeva zapravo te post-covid teške upalne reakcije tijela. Nekoliko slučajeva. To je multisistemsko. Tako je, multisistemska zapravo reakcija. Uspješno liječenje, nije bilo smrtnih ishoda, statistika je takva da je rizik ogroman. Mm-hmm. Dobro. Cijepljenje. E sad, šta tu možemo reći? AstraZeneca, evo danas isto neposredno prije emisije, vidjela sam da je danas Halmedu prijavljena smrt osobe od 33 godine koja je 12 dana nakon cijepljenja preminula, to je šesta smrt zbog trombocitopenije. Ili tako? Mi cijepimo i dalje AstraZenecom. Da, sutra će se EMA, dakle Europska medicinska agencija, oglasiti još jednim priopćenjem. Ona je već to činila u zadnjih nekoliko tjedana, nekoliko puta. Kao što znate, pored ovih epidemioloških pokazatelja koji govore o sigurnosti cjepiva vezano za benefite koje se ostvaruju, koji su, dakle, potpuno značajni i jasni, oni će svaki pojedinačni slučaj koji je do sada prijavljen, a imamo ih već jako, jako puno, klinički istražiti i pokušati utvrditi da li zaista postoji uzročna posljedična veza. Dakle, i taj klinički dio ispitivanja, pored ovog epidemiološkog, koji je zaista dokazao da je taj broj nesrazmjerno mali unutar populacije cijepljenih u odnosu na opću populaciju, sad će se također dodatno vrhunski svjetski stručnjaci iz svih evropskih zemalja članica Evropske unije sudjelovati će u tome i evo, nadamo se da ćemo sutra popodne i dobiti konačnu informaciju. To je nešto što nas, javno zdravstvene djelatnika i sve zdravstvene djelatnike, itekako žalosti, upravo zato što znamo da je to jedna vrlo uspješna i kvalitetna platforma, ali eto, učinjene su neke greške, svako ima pravo na te određene pogreške i kroz određeno vrijeme došlo je do, na neki način, podozrenja javnosti, ali nadamo se evo da ćemo sutra saznati više podataka i da ćemo odagnati te sumnje, jer ta nama je platforma ključna. Ona je zaista vrlo važna, ona je dio COVAX programa koji spašava živote u cijelom svijetu. Uopće nema dvojbe o sigurnosti toga cjepiva, o učinkovitosti toga cjepiva. Međutim, ove slučajeve koje ste sad rekli i u Republici Hrvatskoj, a i u svakoj pojedinačnoj zemlji koji su sada pomno
pomno opisani, klinički obrađeni, dobit ćemo informacije da li se zaista radi o uzročno-posljedičnoj povezanosti, kažem, izuzetno malog broja slučajeva u odnosu na takve tromboeboličke ili trombocitopenične incidente koji se javljaju u općoj populaciji i ovoj cijepljenoj populaciji, i onda ćemo moći eto nastaviti sa cijepljenjem. EMA i Svjetska zdravstvena organizacija je rekla da za sada nema razloga za zaustavljanje procesa cijepljenja, premda su se, evo, kao što znate, neke zemlje na tu mjeru odlučile. Uh-huh. Također, recite, profesor. Ja sam samo htio dodati da mi nekako širenjem broja osoba koje se cijepe pomalo zalaze naše kolege iz obiteljske i u potencijalno rizične bolesnike, u prvom redu od teških alergijskih reakcija, i KBC Rijeka je u suradnji sa obiteljskom medicinom napravio jedan program gdje će naši alergolozi procjenjivati, i to ćemo imati digitalne konzultacije, dakle putem tih e-uputnica sa obiteljskom, jednu brzu i kvalitetnu komunikaciju sa izmjenom dokumentacije, i temeljem toga ćemo grupirati posebno rizične i onda ih u prisustvu najiskusnijih liječnika koji mogu zbrinuti eventualnu reakciju cijepiti u bolnici. Tako da, evo, to upravo kreće. To ono što je bila kontraindikacija za cijepljenje. Tako je do sada. Sada, ali ako se procijeni da pacijent ima koristi, onda postoji mogućnost da se upravo u bolničkim uvjetima, da li će biti iskusan intenzivist, kardiolog, anesteziolog, mi ćemo formirati timove i zapravo raditi to najvjerojatnije po sadašnjim iskoristivosti kapaciteta u popodnevnim terminima, gdje će biti ekipa spremna za reakciju kako bi svako i rizično cijepljenje proveli na najsigurniji način. Uh-huh. To su oni pacijenti koji imaju mogućnost da dođe do anafilaktičkog šoka. Tako je. A recimo istodobno su rizični ako dobiju koronu, da mogu razviti bolest, i onda u tom vaganju je zapravo struka rekla da je najsigurnije kad treba cijepiti, onda da to bude u bolničkim uvjetima. I tu, evo, stvarno imamo odličnu komunikaciju i s Domom zdravlja i sa KoHOM-om, nekako u sinergiji osluškujemo, surađujemo, i to kreće vrlo skoro, sve platforma je gotova, tako da počinje, mi kažemo, otvaranje narudžbi za takve stvari. Uh-huh. Profesor Mičević, možete mi objasniti još jednu stvar isto koju ne razumijem. Naime, nekad do sad se cijepilo sa dvije doze, a sada se cijepi sa samo jednom dozom, s tim da se sa drugom dozom cijepe ove iz prve faze. Sad, možete mi to malo objasniti? Sad, jučer sam čula informaciju, vjerujem kao i naši građani, gledatelji, da će se početi, da je ipak možda jedna doza dovoljna. Ne, nije. Čak ni Engleska, koja je to možda, da tako kažem, je najviše krenula sa tom jednom, da tako kažem, zdravstvenom politikom procjepljivanja jednom dozom, odnosno posponiranjem te druge doze, nije se odredila na način da neće se cijepiti drugom dozom sa cjepivima koje su, znate, tijekom kliničkog ispitivanja i tako dalje, cjepiva koje moraju biti pojačana sa drugom dozom. Jedino što se dogodilo, da se produžilo to vrijeme zbog nedostatka cjepiva procjepljivanjem drugom dozom, i to smo mi u Republici Hrvatskoj jasnim smjernicama koje je došlo od strane ministarstva, odnosno Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, produžili primjerice za AstraZeneca cjepivo na 3 mjeseca temeljem dodatnih studija koje su objavljene u časopisima koji su to revidirali u randomiziranim kontroliranim studijima. Dakle, na 3 mjeseca produžilo se sa onih početnih, ako se sjećate, 28 dana. Isto tako je i Pfizerovo cjepivo se produžilo procjepljivanje sa 21, odnosno mogućnost procjepljivanja drugom dozom na 42. Dakle, mi uglavnom prvu fazu imamo procijepljenu i sa drugom dozom u onim prethodnim proklamiranim rokovima, kliničkim studijama u trećoj fazi za vrijeme pripreme za registraciju. Dok smo sada ove kronične bolesnike iz 65+, procijepivali i sa AstraZenecinim, ali i ovim drugim platformama, i nekima smo odredili tu nešto produženu fazu, ali znači procijepljenje druge doze ne dolazi u obzir, da će se preskočiti. Jedino je smjernicama nešto produženo i time omogućeno većem broju ljudi u nestašici cjepiva da se procijepe barem tom prvom fazom, da započinje taj imunogeni odgovor i da na neki način u ovakvoj situaciji u kojoj se nalazimo ipak povećamo sigurnost za takvu jednu osjetljivu skupinu populacije. A jeste li imali odbijanja sad nakon ovih? Sad u posljednjih dana, evo, znači intenzivno procijepljivanje koje smo proveli
petak, subotu. Ponedjeljak imali smo jedan mali broj, to je možda, ja bih vam rekao, ovako 10%. Dakle, ljudi koji su na neki način izrazili određenu zabrinutost vezano za to, međutim, to nisu bila odbijanja, nego smo na jednostavno jedan mali broj ljudi nismo procijepili u odnosu na taj veliki broj. Mi smo, recimo, dnevno procijepljivali samo na tim punktovima oko 600 ljudi. Ja bih vam mogu reći da nekih 10 ljudi ili 20 ljudi se ukupno, gledajući ova tri zadnja dana, pogotovo nakon ovih posljednjih vijesti, su na neki način posponirali tu odluku ili su bili zamijeni ljudima koji su željeli primiti to cjepivo. Kako sad vrede pravila, ukoliko neko ima koronavirus, koliko dugo traje imunitet? Odnosno, i evo drugo pitanje, nakon cjepiva, mora li osoba koja se cijepila nositi masku? Da, evo primjerice, evo ja to činim, dakle, kao primjer, apsolutno, da, iako sam procijepljen sa oba dvije doze, imam odgovarajući imunološki odgovor, on je, recimo, primjerice, dokazan ovim velikim longitudinalnim studijima koji su napravili, možemo spomenuti, izraelsku studiju vezano za Pfizer ili, primjerice, britansku, škotsku studiju vezano za AstraZeneca. Dakle, potrebno je i dalje, zato što ne postoji 100% sigurnost, međutim, postoji visoka sigurnost i vezano za zaštitu od zaraznosti, dakle, zaražavanja, kao i razvijanja simptomatskih i asimptomatskih. I to je iznenađujuće dobar rezultat koji je praktički jednak onim rezultatima koje smo dobili u trećoj fazi kliničkog istraživanja, što je inače vrlo, vrlo rijetko i to je nešto što u stvari daje nadu, pogotovo kad se to odnosi i na ovaj mutant britanski koji je jednako tako se dobro kupira, dakle, ovom vrstom cjepiva. Pitali ste me kad se stvara, to je vrlo važno reći, primjerice, nakon druge doze, ukoliko prvih 7 do 14 dana još uvijek niste 100% zaštićeni. Prema tome, kad smo pratili to u tim longitudinalnim studijama na 600.000 ljudi, najveći broj tih zaražavanja se upravo dogodilo u tih prvih 7, odnosno 14 dana. Dakle, pravi stupanj zaštite i od zaražavanja i ona puna učinkovitost cjepiva se postiže najmanje nakon 14 dana, međutim, do 28. dana možemo reći da je taj titar antitijela toliko velik da je taj čovjek postigao odgovarajuću učinkovitost i u smislu zaražavanja i u smislu, ovo što svi kažemo, zaštite od težih formi bolesti, pogotovo u hospitalizaciji, da ne govorimo o smrti. A profesor, onda kako je vama sada u bolnici? S obzirom da je veliki broj zdravstvenih djelatnika i ostalih bolničkog osoblja procijepljen, štitite li se vi i dalje? Pa, apsolutno, kao što je rekao profesor, moraju se primjenjivati mjere osobne zaštite kako osoba koja je cijepljenjem zaštitila sebe, ali može prenijeti bolest drugome. Radimo kontrole i na punktovima gdje se pacijenti okupljaju, vršimo kontrole na ulazu u bolnicu i zapravo trudimo se spriječiti infekciju unutar same bolnice. Bili smo vrlo uspješni u cijepljenju, moram reći, što se tiče odaziva. Tako da mi smo u prvoj turi 1200 ljudi procijepili sa obje doze, iza toga je išla druga tura naknadnih prijava, govorim o zaposlenicima isključivo, tu je još 500 ljudi primilo prvu dozu i uskoro će drugu i dalje pomalo cijepimo dodatne zaposlenike koji se prijavljuju. To su u pravilu ljudi koji su preboljeli pa su onda odgodili cijepljenje prema zapravo medicinskoj preporuci. Tako da mi smo sada negdje na preko 1700 procijepljenih. Ako gledate da KBC Rijeka ima 3300 zaposlenih, da je dio na bolovanjima porodiljskim, da jedan dio nema kontakt s bolesnicima, onda možemo reći da je stvarno razina zaštite sustava jako visoka. Djelatnika koji samim tim su onda i sigurni kako bi mogli raditi i pomagati bolesnima. E, a kakva je situacija na post-covid odjelu? Naime, znamo da ste otvorili na pulmologiji. Pa evo, moram se zahvaliti na pitanju, jer post-covid odjel je na neki način bio vijest u trenutku otvaranja, a kako se sad ovaj novi val razvija, sve manje zapravo se spominje. Gledajte, kad je pacijent 20 dana u intenzivnoj, on se iza toga prestane smatrati zaraznim i on na neki način ispada iz te COVID statistike,
ali to ne znači da ono zdravio. Imamo čitav niz bolesnika koji su duže od 20 dana u bolnici i koji se primaju na te post-covid naše odjele. U prvom redu je to pulmologija koja se čak i prostorno proširila na dio kirurgije, pa smo radili interne reorganizacije kako bi zbog kadrova bili na jednom mjestu, sve naravno s kisikom, sa svom potrebnom opremom. Imamo To bi bila ta jedna grupa post-covid bolesnika koji imaju produžen tijek akutne bolesti. Znači, obole, ali i nakon liječenja u toj fazi kada su zarazni, trebaju ostati u bolnici. Drugo su post-covid bolesnici koji možda nisu bili u bolnici, ali su naknadno razvili simptome. Kroz post-covid ambulantu oni se obrađuju i po potrebi ili stavljaju na kućne koncentratore kisika pa nastave pratiti ili se i oni primaju u bolnicu. Mm-hmm. Imamo još nekog na telefonu. Dobro večer. Alo? Halo, dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Iz Rijeke zovem Marino. Mm-hmm. Dobro večer. Čujete, da? Je, odlično, vas čujemo, izvolite. Pa bi htio sa gospodinom Mićovićem malo. Mm-hmm. Reći. Za njega imam 62 godine. Da. Recite. Inače smo susedi, Marino, ako me se seća, pa u Luki kad smo stanovali. Da, da, kako ne, kako ne. Da, drago mi je Marino, pozdrav. Pa sad imam, pozdrav veliki. Zanima me kako bi mogao s njim u kontakt, jer nisam se cijepio, imam 62 godine. Bog, Bog, čao, zemo, Bog. Vidjet ćemo se, dakle, u Krešimirovoj 52, stanemo na zračnu udaljenost. A ima neke bolesti, pa ne znam, Da. Kako doći do... Ne neko doktorice. Da. Onda moramo nekako stupiti u kontakt. Da, i moramo to riješiti, pitanje cijepljenja. Da. Sad znam kome se radi, tako da ćemo, ja ću stupiti u kontakt sa gospodinom Marinom. Uh-huh. Naime, da, činjenica da postoji ona platforma na kojoj se građani mogu prijaviti za cijepljenje. Sad mi recite malo kako se koordinira. Znači, dio pacijenata se prijavljuje kod svojih obiteljskih liječnika, dio preko te platforme. Postoji li, koji ima prednost, kako se određuje prioritet, prioritetna lista? Vrlo ću jednostavno objasniti. Mi smo u toj drugoj fazi, tu su kronični bolesnici, stari od 65, s obzirom da obiteljski liječnici najbolje poznaju situaciju uh-huh. vezano za ovo što je rekao i profesor, uh-huh. bolest, tijek bolesti, komorbiditete, kako mi to volimo reći, dakle sve ono što se sa tim ljudima bez obzira na godine događa, oni su ti koji određuju liste i koji nama šalju te liste na procijepljivanje. Dakle, mi to uglavnom sada radimo na tim punktovima, ali sami obiteljski liječnici ponešto cijepe. Dakle, još uvijek se ide preko obiteljskih liječnika. Još uvijek se ide preko obiteljskih mm-hmm. liječnika zato što mi tu drugu fazu nismo dovršili. Ovo što mm-hmm. vi o čemu govorite, ova priprema, ova baza mm-hmm. podataka, ovaj call center koji prikuplja podatke, on prikuplja podatke praktički pripremu za ovu treću fazu kad će doći na red i ova ostala sva populacija koja ne spada u ovu drugu skupinu. Dakle, oni, nažalost, tu se tek formira lista na razini države i onda će se, naravno, upućivati nama s obzirom na adrese, stanovanja, na cijepljenje po ovim punktovima koje smo mi sada formirali i onima koje ćemo u budućnosti formirati. A dobro, što vi mislite? Kako će tu ići situacija sa količinom cijepiva koja će biti dostupna Hrvatskoj? Gledajte, ja ću samo ovako reći. Mi smo kao Evropljani ipak doživjeli jedno malo razočaranje. Mi smo ipak u jednoj diskrepanciji između onoga što smo pripremili kapacitete za cijepljenje i onog cijepiva koje nam je stojalo na raspolaganju, mm-hmm. pogotovo usporedi primjerice sa Velikom Britanijom, da ne govorim sa Sjedinjenim Američkim Državama ili nekim drugima koje ne treba ni spominjati, svih dobro znamo i zato imamo ovaj problem sa trećim mm-hmm. valom, da smo to napravili na vrijeme. Mi smo imali jedno mjesec, dva dana jednog dobrog vremena u kojem smo mogli procijepiti znatno mm-hmm. veći broj ljudi i imati puno komforniju situaciju bez obzira na ovaj fulminantni val. Da, već ste radili ona probna, masovna cijepljenja i sve. Ali sad se za prolivenim lijekom ne plaća. Ono što sad treba učiniti, to je čekati ovu sredinu ovoga mjeseca za koje se iskreno nadam, odnosno kraj, da će doći veći kontingenti cijepljenja, razriješit će se problemi sa AstraZenecom, uvest će se nove platforme, Johnson & Johnson, također možda, evo, govori se sve više i o ruskom Sputniku 5, tako da mislim da ćemo krenuti sa tim procijepljivanjem puno značajnije, puno čvršće, znači onako kao što smo mi to i zamišljali, javnozdravstveni djelatnici.
mislim da taj skepticizam prema ovim nekakvim informacijama koje sada se govore, evo vidim da ni gledatelji nisu postavljali pitanje vezano za to, koristi od cijepljenja su jako nadmašile ove, nažalost, uvijek neke moguće incidente. Ima se veliko povjerenje u obiteljske liječnike koji to moraju sve iskomunicirati sa svojim pacijentima, reći koja je platforma za njih najbolja, na koji način pristupiti cijepljenju, suradnja sa kliničarima, sa vrsnim liječnicima u onim situacijama kad je nešto dvojbeno, procjepljivati se mora. To nam je jedini izlaz iz ove zdravstvene, ali da tako kažem, i gospodarske situacije. Da. Profesor Ružić, ono to što također moram obavijestiti sada, na kraju smo naše emisije, ali vrijedna informacija našim gledateljima, kad pričamo o COVID testovima, tu ćete vi također, eto, na neki način u sinergiji, međusobno se nadopunjavajući, nastavni zavod i KBC, omogućiti testiranje nedjeljom. To je riječ o primjerice pomorcima, je li tako? Ljudima koji putuju? Pa da, mi do sada prvo KBC nije imao svoje testove i tu nam je silno pomagao nastavni zavod i medicinski fakultet. Onda smo uveli testiranja, i ona redovna i ona po tom ubrzanom protokolu. I sada zapravo mi smo turistička zemlja i moramo misliti na sve aspekte dobrobiti zajednice i podupirati zapravo napore da se slada ova globalna kriza. Tako da u tom pravcu imamo sve češće upite da nedjeljom, kad naši kapaciteti rade, jer hitni trakt radi 365 dana, 24 sata, da omogućimo i onim djelatnicima, odnosno građanima kojima treba test točno određene starosti, da tako kažemo, 48 sati od nekog avionskog leta ili slično. To su takozvana testiranja zbog administrativnih ili osobnih potreba. Ona većinom idu zapravo na plaćanje, da li poslodavca, da li same osobe, i mi ćemo vrlo skoro uz nastavni zavod omogućiti da naši termini i termini nastavnog zavoda učine našim građanima tu uslugu dostupnu bilo kada. Dakle, i nedjeljom, kada znamo da nastavni zavod nedjeljom odrađuje laboratorijska testiranja, ali nije u mogućnosti primati pacijente, naši kapaciteti jesu i izdavat ćemo zapravo te nalaze u roku od istog dana sa svim potrebnim podacima koji se na međunarodnim punktovima zahtijevaju. Tako da, evo, mislim da jako dobro komuniciramo sve zdravstvene ustanove u županiji i trudimo se jedni pomoći drugima, ali i zajednički usluge preklapati na način da bude što korisnije za naše građane. Uh-huh. S obzirom da smo eto u ovoj situaciji u kojoj jesmo, u ovom trenutku sa ovim brojem zaraženih koje imamo, molim vas vaše poruke za kraj našim gledateljima. Ja sam preventivac. Još jedanput bih zaista se zahvalio svim onim većini građana koji zaista još uvijek strpljivo i u očekivanju, već godinu dana traje ova, da tako kažem, borba sa nevidljivim neprijateljem, na jedan vrlo kvalitetan, discipliniran i civiliziran način poštuju ove mjere. Nastoje učiniti sve maksimalno i za svoju obitelj, za svoje bližnje i tako dalje. I nikome nije bilo lako, ali ti su ljudi zaista napravili puno. Ja vidim primjere dobre prakse svaki dan u svom poslu, malo manje one loše. I eto, molim još uvijek za strpljenje, za solidarnost prema onima potrebitijima. Jednostavno moramo na neki način malo zauzdati ono što nam se sada dogodilo, a dogodilo se jedno opuštanje, pomalo možda nepromišljeno, pomalo vezano više za ovo lijepo vrijeme koje nam se na neki način osmijehnulo. Opteretili smo se bili već dosta u tim zatvorenim prostorima. Ako se sjećate, upravo pred naše blagdane, pred Božić, pred Novu godinu, došlo je do tog zatvaranja. Vrlo smo to dobro i stoički podnijeli. Ja se ipak nadam da ćemo još ovih nekoliko sljedećih ključnih mjeseci, koje ja prognoziram da će biti ključni u smislu tog procjepljivanja i ispirivanja ovog, nadam se, ne baš tako malignog trećeg vala, da će biti strpljivi i zaista apeliram na jednu disciplinu, na jedno civilizirano ponašanje, na jednu solidarnost, i vjerujem građanima Primorsko-goranske županije. Mislim da ćemo napraviti opet dobro, a mislim da će zdravstveni sustav u okvirima svojih mogućnosti solidaran takav kakav je, kompaktan takav kakav je, pomoći da se te
da se ta situacija što prije popravi. Da, ja se nadam da nam Uskrs neće biti kao Božić. Profesore, znači, na neki način možemo sad samo zaključiti još da je KBC zapravo procjepljivanjem svojih djelatnika i svim sigurnosnim putevima koje ste napravili što se tiče ostalih pacijenata koji dolaze, dakle, možemo reći sigurna ustanova i da se ne odlažu pregledi. To je, mislim, ona poruka koju treba poslati još jednom, bez obzira što smo već jednom rekli, ali je treba ponavljati. Apsolutno, sigurna evo, je. Ne smijemo dozvoliti. Možda je sigurnija od trgovačkog centra. Pa u svakom slučaju. Da. I kažem, svi koji ulaze u bolnicu kao pacijenti koji moraju biti primljeni, koji, tako, da kažemo, legnu u bolnicu, imaju test napravljen, pravi PCR u tom brzom našem protokolu. I nekako meni je potpuno jasno da i nama koji radimo u zdravstvu, ali i našim građanima, da je već naporno živjeti pod teretom COVID-a, to traje duže od godine dana. I onda ovdje apeliram, evo, na neki način da izdržimo svi skupa i građani u svojim redovnim životima i naši zdravstveni djelatnici u naporima koje poduzimaju. Nismo birali ovakvu situaciju i svako od nas mora pokazati razumijevanje i zapravo učiniti najbolje što kao građanin ili kao zdravstveni djelatnik može. Na svemu onome što su u tom smislu činili i nastavljaju činiti, ja im se i zahvaljujem. Ja se zahvaljujem vama, evo što ste bez obzira, dakle, i na odgovornost posla i na količinu posla koje radite, našli vremena, evo, na večer još doći na kanal RI i eto, odgovoriti na moja pitanja naših gledatelja. Nadam se da smo malo približili ovu situaciju, a da nam ipak dolaze bolja vremena, a ne gora. Hvala. Puno hvala, hvala na pozivu. Na svemu što, i vama na svemu što radite. Hvala na pozivu. Hvala poštovani gledatelji što ste bili s nama. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Doviđenja.